temi emisije smo razgovarali sa gospodinom Kristofom Cetlom, predsjednikom izvršnog odbora Grave osiguranja, koji nam je objasnio kako je ova kompanija, vezano za uslugu putnog zdravstvenog osiguranja, reagovala u situaciji pandemije i vanrednog stanja, kako su izašli u susret svojim osiguranicima i koliko je njihov proizvod i u uslovima globalnih komplikacija izazvanih koronavirusom, posebno kada su putovanje i medicinske usluge u pitanju, adekvatan odgovor na potrebe osiguranika. Sa vrijeme vanrednog stanja smo, kao što sam rekao, jako bili intenzivno u kontaktu ne samo sa našim klijentima koji su ostali u inostranstvu i više nisu mogli da se vraćaju u kući. Njima smo naravno obezbedili potpuno pokriće iz njihovih aktivnih ugovora. Njima smo čak i produžili ugovore kako ne bi ostali bez zdravstvene zaštite u inostranstvu. Mi smo jako intenzivno i bili u komunikaciji sa svim našim globalnim asistentskim partnerima koji su pružali informaciju našim klijentima, koji su ih obavestili o stanju i u zemlji u kojoj se nalaze, a također o stanju u vezi potencijalnih mogućnosti povrata kući, odnosno u Srbiju. Također smo već i tada iskoristili priliku da analiziramo globalni trend, gdje putuju ljudi, na koji način putuju, koje su im potrebe i da li je i dalje adekvatan odgovor u tome kakav je naš proizvod. Naš zaključak je bio: i dalje ćemo da sadržimo logiku koju smo imali do sada. I dalje će da važi jedinstvena cena bez obzira gdje naš klijent putuje, dalje do Amerika, Austrija ili Australija. I dalje ćemo da imamo jedinstven pristup u smislu prodajnih kanala, također i servisnih partnera u pozadini. Naši globalni partneri su i dalje tu, i dalje servisiraju klijente, naravno i nas, i na taj način ne vidim razlog da menjamo našu strategiju u proizvodima. I dalje ćemo da izađemo našim klijentima u susret na takav način što prilagodimo proizvod njihovim potrebama, čak i do 120.000 evra pokrića, što se i trenutno jako intenzivno diskutuje. Čak vidim po medijama koliko košta jedan dan u bolnici u Grčkoj, primjer radi u Španiji, ali također u Americi. I baš iz tog razloga smatram da je naš proizvod idealan odgovor, jer sa pokrićem od 120.000 evra može naš klijent i po potrebi duže da ostane u bolnici, a znajući da će imati pokriće.